uvijek nije u našem vlasništvu. U njihovom mi moramo svake godine davati iz općinskog proračuna 10.000 eura. Naš vijećnik, naš općinski vijećnik. Ne, bolje nas našao. Dobar dan, poslovanje, jak ste na djete? Na djete, nije. Maksimalno. Koji ste došli iz drugih krajeva Hrvatske i okolice i baš mi je drago da vas vidimo u ovako velikom broju i da nam se konačno nakon toliko godina...